Iskustvo koje je stekla Hrvatska je apsolutno najupotrebljivije iskustvo za sve zemlje u regiji, jer su problemi slični, prepreke su slične, stvari koje treba reformirati su slične. Naši, apsolutno svi dokumenti su iskoristivi jer su na razumljivom jeziku zemljama iz regije. Dakle, tu je, po mom mišljenju, jedan veliki mogući doprinos. Drugo, u procesu od 10 godina koji je kod nas trajao, mislim da ne samo politika, nego i društvo je razumjelo da za stabilnost svake zemlje je izrazito važna i stabilnost cijele regije. Prema tome, Hrvatska kao faktor stabilnosti će svakako vidjeti tu i svoj interes. Treće, otvaraju nam se mogućnosti za cijeli niz prekograničnih projekata, i to vrlo velikih prekograničnih projekata, u nekim slučajevima autocesta, elektrana, dakle iz područja prometa, iz područja energetike, i to je apsolutno od interesa i za zemlje koje graniče sa Hrvatskom. Ja bih rekla da u tom pogledu Bosna i Hercegovina zapravo već ima na dnevnom redu nekoliko takvih velikih projekata u kojima će Hrvatska sudjelovati nešto sa svojim sredstvima, ali će sudjelovati i fondovi Europske unije.